One, two. Vama je ovo možda tek još jedna obična sportska dvorana. Ali nama je ovo mjesto gdje smo napravili svoje prve sportske korake. Gdje smo naučili da je važno biti uporan. Gdje smo pomalo dobivali krila. i shvatili da možemo brže, više i jače. Te da smo najbolji kad smo timski igrači. Isto tako, ovo je mjesto gdje smo naučili padati i nastaviti dalje. Naučili kako se pruža prva pomoć. I kako razmišljati kreativno. Naučili da se ponekad ne možemo pouzdati u stvari. Ali da se uvijek možemo pouzdati u ljude. I da čak i kad nam se trese tlo pod nogama. Ili kad napravimo krivi korak. Imamo prijatelje na koje se možemo osloniti. Uz vašu pomoć naša će dvorana zablistati ovim sjajem.